kretenu, Jenil, ti znaš i kako će smi. Ma znam, brete, mi smo u šumi. Pa znam, kretenu, Jen, ovo je treći dan kako smo u šumi. Radi li kako taj tvoj telefon i gdje nas vodi? Pa ne znam, radi li, nisam ni palio navigacije nikako, štedim bateriju ako nam bude trebalo. Pa gdje ti je baterija, majmune jedan? Pa kod kuće, puni se, što pitaš? Ajkula! A glupa na glupog šta bubnu, otkud ajkula u šumi, to je morski pas! Viđaj kako laje! Čekaj da vidim gdje smo. Koliko si ti glup, ne znaš gdje smo. Evo gdje smo. Ode moja maskica za telefon. Moja maskica. Što za viku za maskicom? Pa gdje ima ta maskica da se kupi? Ja ću te kupiti. Slušaj, na stranci makemycase.ba mogu se kupiti razne maskice, ja samo tu uzmam i hoću da mi tu kupiš, zato što smo ovu razbio. Ma nije problem, što si toliko zakon naručiti ja 10 maskica? Au, koliki je šišmiš? Ali nije ono šišmiš, ono je Batman. Ali nije mi jasno da otkud on da cijepa drva kad njemu plaća drva penzionu. Au, kako si ti jak. Izvin, Batman, koliko ti je metar drva? Debeli, ja prodajem ja drva. Šta vas dvojica hoćete? Au, kako te čovjek uvrijedi. Sju šta ti kaže, debeli? Ma ko je debeli, ščupat ću tuš. S tobom ću se obračunati drugi put. Mrš odavde! Dečki, trebate li prijevoz? Juj, treba, brate, ti si nam spas. Koliko bi bilo para da nas odveziš do glavne ceste? Ma usputi, hajde će dajte džabe. Ma kakvi, neć mi džabe! Ma nismi budale da nas on džabe voza. Kako hoćete?